Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na još jednom, na, još jednom videu na mojem kanalu. Danas igramo Clash Royale. E, e, Prošla epizoda je bila GTA San Andreas i tako bude svaka druga, ja barem tako mislim. A danas budemo igrali Friendly Battle, jedan challenge. E, najviše skeleta na u areni, nam treba skeleton na armija. Zep mirror clone, rage ćemo staviti, tako, ovo tu, i tombstone, gdje je sada Tomstone, tombstone, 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 gdje si, tombstone, jebote gdje je idemo tako, baj, tako, pod rare, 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 je tombstone, evo tu je tombstone, tako, E, igrat ćemo sa mojom sestrom. E, evo nas opet. E, sad ćemo igrati. Samo da ju nađem. Gdje mm, je sad? Nekaj mi je zaštekalo. Evo, ona već mene. Ajde, internet jebem ti sve. Iz početka, da prvo iz A, evo, ušla je. Čekamo dupli eliksir, i onda tek idemo u pravu borbu za najviše skeletona u areni. Idemo tombstone tu. Idemo mirror tombstone. U zepljepo, tako. Pustit ćemo ovaj tower da mi odnese zato jer budem po toj strani napadlo tu. Ajde, pekice taj, to će ona riješiti lagano i onda mi tu stavljamo u na armiju, tako. I sad mi idemo njoj uzeti jedan taver. Rage. I taver je otišao, bam. Brani se tam. Pre se brani tam. I nemoj mi glavnu kulu napadati, jasno? Sad više nemoj niš matati, dobro? Nemoj više ništa bacati. Al dok budem ja počeo napadati tu s lijeve strane, mislim tvoje desne, onda se boš tam trebala braniti, ali samo sa Giantom, Pekom, i Hog Riderom, jasno? Uh -huh. I Princeom. Tak da bude što više Skeletona. Zep, Rage, ajde Double Elixir. To... Idemo sad polako sa Tombstone-ima. Ne, još. Tombstone, Tombstone. Zep, to, Rage. Dumpstone Dumpstone, ajde brani se sad pomalu Da meče kad sam ti rekao To to I polako uništavaj sad ih, sad ih počne uništavati Sa Archerima, ne brže da te ne ubili, ne s tim, sa Archerima Zgubili budemo Nemo uspeli Idemo sad, po sad idemo Mislim da, da se toga ne bude šta jer vidim... A, to, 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 Klon, opa! Ne, sad ih uništavati! Ne ih sad uništavati! Mislim, ovo je bila dobra. Ići ćemo još jednu, ajde, izazovi me. Ne znam, se. A, evo ga, ajde, izazovi me sad. Ajde, izazovi me. Ajde, ja se. Ajde, možeš. Sad znaš kako to ide? Ajde, unište mi tower. Idemo na drugu. Opa! <laughs> Ima kaj za obranu. Fireball sad hiti. Hiti fireball. Kulu hiti. A pa jebota ta glupu. I vajem se opet se ubili. Mater glupu. kao hićeš to? Oprostite, kad sam to rekao, vi što i vidite da je, da je glupa. Još jedan, brže. No? Čekaj, pa nećemo. Pa jebamo Isus majku, neće, kurac neće. A kve za ribaš gotovo, više se ne spominamo. Jeben ti kruljenje. <laughs> no, no, se da ne bute. Ma budemo pustili taj, tu kulu. Tak i tak ona na cijelu zela, ili možda bude. Bude, bude, bude. Ne, bude. ne nema šanse da je cijelu zeme. Sad idemo na drugu stranu. I, i kaj bude je protiv mojih tu skeletona? Pa bravo, budalo. Ima šarčere. Streličare, dej, ih, tu. jo kam svih to dela. Svaka čast je, to je profesionalizam, ljudi moji. To se zove profesionalizam. Muđa vs Čale Pa nema ništa na drugu kulu? Ja bih u isto drugu zjela Na glavnu kulu ti ja ne Ne, na drugu kulu sam rekao Imaš kaj izobraniti protiv ovih tam. I kako se još ve... Dobro, dobro, dobro ubili smo jedan mraza, tra -la -la -la, la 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 Pa nemoj sad metati tu! I kaj sad, kako sam ja od toga obranio? Tak, vidiš. I sad počinjemo stavljati tombstone. Kako sam rekao da se počneš braniti sa onima kada sam ti ja rekao. I sad ti se potrašila kad se bu sad... Najošlo tog! Ja više što nas snimao. Idemo tu, tumpston, tumpston. Ne. Idemo zve preić. Treba bi mi i kolektor, ali sad nema trenutno. I sad počne iza svoje kule metati. Tu tak. Ja budem sad počet tu. on Idemo zep. Idemo to. Ljudi mi da ovo dobro, dobro bude ovo ispalo, ljudi, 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 jo, da sam bar štigao hititi klon, po screenshot, Ajde tako, je uspjeli smo napokon, uz moj pok moj trud da je objasnim, napokon je ja shvatila, Ajde učite se. Mm -hmm. To je bilo to, to je bilo zadnja borba. Ispao sam I, iz Challengera, pa bravo. Bravo Pele. Hm, ja glupi. To je bilo to za ovaj video, mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!